Sadašnjim i budućim poduzetnicima i investitorima nedostatak informacija i različitih usluga nisu jedine prepreke u poslovnom okruženju, jer i nedostatak fizičke infrastrukture, kako poslovne, tako i komunalne, također utiče na odluku gdje investirati. Otvaranje centra za poduzetništvo te ulaganje u poboljšanje komunalne infrastrukture stvorilo je pretpostavke da se Orašje promoviše kao lokacija koja će investitorima pružiti punu podršku u bilo kojoj fazi njihovog razvoja. Kad sam vidio uslove koje poslovni inkubator pruža, mnogo me motivisalo da otvorim svoj obrt što prije i evo sad sam tu najmlađi član poslovnog inkubatora. Ja sam već praktično spakovao kofera da idem van, ali sam dobio ovdje posao u svom rodnom gradu i sad sam ostao ovdje raditi.